svečanim mimohodom i postrojavanjem na glavnom Zagrebačkom trgu, vatrogasne postrojbe iz cijele Hrvatske obilježile su 140. obljetnicu djelovanja. Pokaznim vježbama podsjetili su koliko je zahtjevan i odgovoran njihov posao. I predsjednik Sabora Željko Reiner vatrogascima iskazao zahvalnost te podsjetio da u akcijama često ugrožavaju svoje kako bi spasili živote drugih.